u Zaprešićkom kraju jedna novo zaražena osoba. U Krapinsko-zagorskoj županiji 4 novo zaražene osobe. Samobor otvorio dio tržnice i ukinuo naplatu parkinga. Pri kraju obnova platforme za promatranje staništa Sreta. Dobar dan, gledate vijesti televizije Zapad. Na konferenciji za medije Stožera za civilnu zaštitu grada Zaprešića potvrđena je jedna novo zaražena osoba u Zaprešićkom kraju. Bilo je riječi o rješenju za najgori mogući scenarij, ali i skorašnjem otvorenju tržnice. Više u prilogu. Zaprešićki kraj broji jednu novo zaraženu osobu koronavirusom. U samoizolaciji i dalje se nalazi 190 ljudi, a ozdravljenih je dvoje. Međutim, Stožer za civilnu zaštitu grada Zaprešića i dalje apelira na građane da se pridržavaju mjera i samodiscipline. Nema opuštanja, nema samozadovoljstva da mi držimo stvar pod kontrolom, nego držite se socijalne distance, nastojite što manje izlaziti u ovaj dio druženja. Ne kažem da ne izađete na zrak, ali kad ste tu vani, onda držite socijalnu distancu. Moram stalno napominjati, nemojte udruživati djecu. Nemojte se udruživati ko familije, jer vi ste cijeli dan odvojeni i onda izađete van i onda mjesto da vas je 4, onda vas je 8 i onda vas je 12. I to nije dobro. Grad je spreman i za onaj najgori mogući scenarij. Predvidjeli smo našu dvoranu na stadionu, koji će onda opremiti naš Crveni križ, ali to je tako crni scenarij da ne mogu vjerovati da će to doći do nas, ali da znadete da i o tome razmišljamo i da pomalo prikupljamo i opremu i zaštitne maske i dezinfekcijska sredstva, tako da bi i za to bili sigurni. Uskoro će se otvoriti i Zaprešićka tržnica i to u kontroliranim uvjetima. Sada je komunalno poduzeće napravilo novi taj raster i korištenje prostora. Postavit ćemo zaštitare na ulaz i na izlaz, da se kontrolira ulaz u tržnicu. Prema tome, nikad na tržnici neće biti više otprilike po onim nekakvim našim pravilima što izdaje sanitarna inspekcija, više od 20 ljudi. Načelnik još jednom naglašava važnost samodiscipline kako bi se u skorije vrijeme mjere mogle ublažiti. Vidim da je lagana nervoza, sad smo već malo više od 2 tjedna u tim našim samoizolacijama. Izdržite još 2 tjedna i ako budemo ovako uspješni, počet će se vjerojatno isto tako po austrijskom modelu i ovim drugima malo smanjivati mjere. To ovisi samo o nama. Na području Krapinsko-zagorske županije danas su 4 zaražene osobe više u odnosu na jučer. Ukupno je tako evidentirano 89 osoba oboljelih od COVID-19, od čega ih je najviše s područja grada Pregrade, njih 35. Nažalost, umrla je i jedna osoba. Prvi slučaj smrti na području Krapinsko-zagorske županije dogodio se jučer. Radi se o muškarcu rođenom u 1974. godine s prebivalištem u Pregradi. Važno je naglasiti da se radilo o pacijentu koji je bio nepokretan uslijed posttraumatske tetraplegije i koji je bolovao od arterijske hipertenzije i adipoziteta. Ono što ja mogu reći je da smo mi pacijenta zbrinjavali u trajanju, dakle sa petka na subotu, 28. na 29. ožujka, u trajanju nekih 12 do 13 sati. Pacijent je bio u teškom općem stanju, spojen je na respirator, intenzivno liječen, na njim se bdjelo cijelu noć i on je u ranim jutarnjim satima upućen u kliniku. Mi smo ga uputili sa svom dokumentacijom i podacima kojima smo mi u tom trenu raspolagali. Iz te dokumentacije je evidentno da se nije radilo o zdravom bolesniku. U protekla 24 sata 4 su pozitivne osobe na području Krapinsko-zagorske županije. 2 su iz područja Krapinsko-zagorske županije, a 2 su jedan je iz Zaprešića i jedan iz Zagreba. 2 područja iz Krapinsko-zagorske županije, jedan je iz Stubičkih Toplica i jedan je iz područja Lobora. U našem području suterena dolje, znači na -1, imamo odjel, COVID odjel sa 20 kreveta. S današnjim danom zapravo imamo 12 pacijenta. Svaki dan zapravo imamo jednog ili 2 pacijenta više. Župan ističe da su sljedeća 3 tjedna najrizičnija jer dolaze blagdani. Tim se povodom obratio svojim sugrađanima. Molim ih da
se i za vreme Uskrsa strogo drže uputa, jer s obzirom na najavljen dolazak naših takozvanih estebatera, ljudi koji dolaze iz drugih područja, povećat će se rizik širenja koronavirusa. Služba epidemiologije Zavoda za javno zdravstvo Krapinsko-Zagorske županije zabilježila je 540 ljudi koji su kontakti oboljelih osoba. Od početka epidemije uzeto je 485 briseva. Od 42 tisuće stanovnika samo 3 zaražena COVID-19. Znači li to da se na području Zagrebačke županije samoborci najbolje pridržavaju propisanih mjera ili se ipak boje propisanih kazni za nepoštovanje istih? Odgovore saznajte u prilogu koji slijedi. Poštivajući sve rigorozno propisane mjere nacionalnog stožera, grad Samobor trenutno broji 3 oboljela od COVID-19. Iako je jučer otvoren dio tržnice, građane se poziva na strpljenje i poštivanje socijalne distance. Samoborci se pridržavaju svih tih propisanih mjera, a mislim da je onda to i rezultat tog malog broja s obzirom na broj stanovnika. Ako imamo oko 42 tisuće stanovnika na području grada Samobora, 3 za sada prihvatljiv broj i mislim da će na tom broju i ostati. Kako bi brojka ostala ista i ne povećavala se, potrebno je i na otvorenom poštivati propisane mjere. Iako su redovi dugi ispred banaka i pošta kao i ispred dućana, važno je držati razmak od minimalno 2 metra, nositi zaštitne maske i rukavice te obavezno prati ruke po povratku u kuću. To su upravo te propisane mjere. Ja sam uvijek govorio, bez obzira što je nacionalni stožer propisao mjere od 1 metar na otvorenom, neka se oni drže i više 2-3 metra, ako to naravno prostor dopušta. U ovom slučaju na otvorenom prostor dopušta i građani se toga apsolutno pridržavaju. Građanima se maksimalno izašlo u susret. Tako je istog dana kada je na snagu stupila odluka o zatvaranju ugostiteljskih objekata, grad Samobor ukinuo i naplatu parkinga. Mi smo donijeli odluku o obustavi naplate, ne prolongiranju naplate, već u obustavi naplate komunalne naknade, parkinga, obustavi naplate vrtića, obustavi naplate školske kuhinje, obustavi naplata produženog boravka, obustavi naplate odvoza smeća. Iz grada su dodali kako to nije kraj, te da će pomoć i mjera biti još, a građani se još jednom mole da ostanu doma, kako bi ovo sve što prije prošlo. Mnogi ne znaju da se u općini Dubravica nalazi jedno od malobrojnih staništa na kojem rastu biljke mesožderke. Projekt obnove platforme za promatranje staništa Creta bliži se svom kraju. Stoga smo posjetili ovaj neobičan lokalitet. Zbog dotrajalosti konstrukcije za promatranje Creta, staništa na kojem raste rijetka biljka mesožderka rosika, bilo je potrebno postavljanje nove platforme. Kao što vidite, pri kraju smo sa radovima na platformi Creta u Dubravici. Evo, ovo je projekt koji se provodi već 2 godine. Platforma je izrađena. Evo sad, bez obzira na koronu koja nas je pogodila, montažni radovi su u tijeku i vjerujem da ćemo biti do kraja 4. mjeseca gotovi sa radovima. Evo, nakon što prođu te mjere krizne, budemo organizirali i otvorenje platforme. Ja vjerujem da će to biti negdje tamo otprilike kada budu dani općine, ako će se smjet održavati, tako da evo, konačno smo završili taj projekt koji smo dugo godina planirali. Projekt je financiran iz proračuna Zagrebačke županije uz pomoć javne ustanove Zeleni prsten. Tu će biti minimalno uložena sredstva općine Dubravica, tako da ovim putem se zahvaljujemo Zagrebačkoj županiji, javnoj ustanovi Zeleni prsten, što su prepoznali ovu našu ideju i ovaj naš projekt. Kako bi održali, dakle, ovo cretište, jedno koje je od rijetkih u Republici Hrvatskoj. Naravno, ovdje će moći posjećivati znanstvenici koji se bave biološkim raznolikostima Republike Hrvatske. Naravno, školarci, evo, mi smo to, dakle, planirali staviti u svrhu turizma kako bi to bila još jedna, evo, turistička meka na našem području. Zaštitni znak općine tako će uskoro dobiti platformu za promatranje koju i zaslužuje. Bilo je to sve u današnjim vijestima. Gledajte nas sutra u isto vrijeme, a do tada, doviđenja.